zajedno sa mjesnim odborima i gradskim četvrtima te uz pomoć vrijednih volontera možemo realizirati akcije koje će lokalnu zajednicu učiniti ljepšom, a život njezinih stanovnika i gostiju održivijim, kvalitetnijim i ugodnijim. Kroz K-Kvart u 2023. godini ukupno je realizirano 15 projekata, a iz gradskog proračuna u tu svrhu izdvojeno je nešto više od 92.000 eura. Ono što možda ponekad i zaboravljamo, svi ti ljudi u našim vijećima su prije svega volonteri i sve ono što rade i stvarno iz iskrene ljubavi za svoj mjesni odbor i gradsku četvrt, a samim tim i za svoj grad Karlovac. Sufinancirali su se projekti koji utječu na razvoj lokalne zajednice, a to je održavanje manjih objekata komunalne infrastrukture i manjih javnih objekata kojima se poboljšava komunalni standard građana na području mjesnog odbora, odnosno gradske četvrti. Kod društvenih projekata sufinancirali su se projekti kojima je cilj očuvanje kulture i običaja, zabavne manifestacije, sportska i ostala događanja, a značajna za građane s područja jedinica mjesne samouprave. Svi ti projekti su na neki način projekti koji su u tom trenutku bili važni i ključni za pojedini mjesni odbor, gradsku četvrt, odnosno za sve stanovnike, i s te strane posebno priznanje pripada, kako sam rekao, svim vijećima mjesnih odbora i gradskih četvrti.